Moja kćerka mi je nedavno prigovorila da je mi kao roditelji ne razumijemo kao njezine prijateljice. Odgovorio sam joj da nije moja uloga da budem njezin prijatelj. Nije joj se svidjelo, ali to je točno. Negdje smo se odlučili da djeci trebamo biti prijatelji, da trebamo biti cool, puni razumijevanja, blizu. I to donosi neke prednosti i to nije loše, ali nosi neke zamke. Prijatelj te prihvaća onakvim kakav si u ovom trenutku. Roditelj jednim okom mora gledati budućnost i pitati se kako tvoje trenutno ponašanje ima utjecaj na ono što će se događati u budućnosti. To su dvije različite uloge i tako to i treba biti. Prijatelj s 13 godina nekritički podržava sve što kažeš. Podržava te, ne dovodi u pitanje tvoje odluke. To je vrijedna uloga u životu djeteta, ali uloga roditelja je drugačija. Netko te treba pitati ako si razmislio, što će se dogoditi ako to napraviš. Netko mora biti malo kritičan. Trebaš nekoga tko će te gurnuti kad staneš. Nekoga tko neće popustiti samo zato što si tužan ili ljut. Nekoga tko te toliko voli da se ne boji ne biti popularan. I to je roditelj. Kad se previše trudimo da nas djeca vole, počinjemo donositi odluku iz straha od njihove reakcije. Ne kažemo im jer se bojimo da će se naljutiti. Ne inzistiramo jer se bojimo da će napraviti scenu. Ne postavljamo granice jer ne želimo biti loši. I onda se pitamo kako to da nas ne čuju, kako to da nas ne poštuju. Djeca ne mogu poštivati roditelje koji se njima u potpunosti prilagođavaju. Poštuju roditelje koji su jasni i stabilni. Moraš znati, poštuju te čak i kad se ne slažu s tobom, čak i kad se svađaju s tobom oko nečega. Moja kćer nije trebala još jednu prijateljicu. Trebala je nekoga tko je uči što je odgovornost, što je trud. Nekoga tko propitkuje njezino mišljenje ne zato da je ruši, nego zato da je gradi. Prijatelji su tu da se osjećaš dobro sada, a roditelji ipak moraju misliti o cijelom životu. Tvoje dijete ne treba prijatelja u tebi. Treba roditelja koji se nije bojao biti roditelj. Jednog dana će ti biti zahvalno upravo na toj ulozi.